poskupljenja bilo koje su u gradu Zagrebu, će trebati meritoran odgovor direktora trgovačkog društva i predsjednice uprave Halden Holdinga. Oni suvereno o tome odlučuju. Hvala vam. Vaš stav? Imate li još pitanja? A vaš osobni stav? Neću ja raditi nikog osim. Evo, možda samo na ovoj temi, pa evo prije nekoliko dana... Znam da vas to interesuje, da li ćete morati do direktorica doći ili do predsjednice uprave Holdinga. Oni odgovaraju za taj posao. Evo, baš na tragu ovoga, prije par dana bili su predstavnici pet zastupničkih klubova ususret sjednici koja je u četvrtak vezana za trg žrtava fašizma. Cijela ova priča se poklapa s tim. Oni traže od gradske skupštine da blokiraju radove. Kako to komentirate? Prvo, kako komentirate što su se okupili njih petero koji predstavljaju pet klubova? Sve ste vi papire dobili, ali vi pilate pivo i vam to odgovara. Inače, ja ne želim raditi njihov posao, a neću dozvoliti da mi rade moj. Imate li još kakvi pitanje? Pa niste kolegi odgovorili. Kako nisam odgovorili? A šta ste vi advokat? Pa ne, da nema isti odgovor. Pitao vas je što će tamo u konačnici biti. Ste slušao što sam rekao. Ja neću dozvoliti da me grade moj posao, ja još manje ću raditi. A prosvjed je demokratsko pravo, demokracije. Ja sam ko potok gorski i bistri. I vas brine možda što je HDZ tamo bio? Jeste zadovoljni s odgovorom? Jesam. Ali... Da vas pitam nešto onda što ste vi prezentirali kao, dakle, svoju vjeru, dakle, za koju ste vi direktno odgovorni. A na 23.5., dakle, prošli mjesec ste rekli da ste postavili zastavu ispred svih televizija, da ste to vi napravili. Kasnije smo tražili odgovor baš od grada Zagreba da nam kaže kojom odlukom je to doneseno, koliko su koštali sami radovi. Odlukom gradonačelnika. Još uvijek ne znamo koliko su košta, ali nismo dobili odgovor. Dobit ćete. Premalo to košta da vi gledate hrvatske bandijere ispred svojih televizija. To je jako malo. A vi ste toliko sretni da to gledate. A male pare, dobit ćete izvješće. Ja sam gledao. Ne samo da vaši televizija, komercijalne, nacionalne, javne, ne znam koji, nego za cijeli grad Zagreb. Samo ako možete pojasniti, na koji način je donesena odluka? Sukladno statutu i poslovniku, sukladno ovlastima gradonačelnika, poštujući proceduru i zakon. Nisam žmigavac, ja sam gradonačelnik. To što bih htjeli da budem žmigavac, to je drugo. Gdje, ne smiješ takvi pitanje. Kada ćemo dobiti ovdje? Ako vas muče zastave, to je strašno. Ocijeni sam, kada ćemo dobiti ovdje? Ugovorio sam, kada ćete izvješće. Minimalna cijena za mene, možda je za vas prevelika, a to je vaš problem. Ali kako lijepo je kad vaša televizija te zastave jure, da se sretan čovjek. A i vi ste sretni, vi znate. Hrvatsku smo stavili, zastavu i Europsku. A čiju ćemo drugu staviti? Odite u Ameriku. Pa vidite kako se domoljubne izražava. Odite malo u Ameriku, jeste vi u Ameriku? Niste. Ali te samo na to. Ne znam što budu vrijeme koje ste vjerići bez predmeta. Ali ja vam što ste hrani. Kako bi ja pojentirao ću mi biti. Skoro je postoje... S obzirom da više nema pitanja na ovu temu, hvala vam svima na prosice. Konačna karta u pravoj...